Ovo je priča o dečku koji je imao san da postane filmski producent. Da mu se san ostvari, prijavio se na umjetničku akademiju fakulteta u Illinois. Otac dječaka se protivio toj odluci, ukazujući na prevrtljivu prirodu zabavne industrije, govoreći: svake godine se 50.000 ljudi natječe za 200 slobodnih uloga na Broadwayu. Zašto jednostavno ne bi bio profesor? Dečko, u nemogućnosti da napusti svoj san, ukrcao se, nasuprot očevim željama, na avion za Ameriku. Odnos im se raspao i u nadolazećim godinama više nisu imali nikakve komunikacije. Par godina poslije dečko je završio fakultet i bio spreman steći ime za sebe. No, brzo ga je stvarnost filmske industrije pogodila, te je spoznao da je otac bio u pravu. Mukotrpno se borio tokom sljedećih 6 godina, uzimajući razne, većinom uslužne poslove. Trudio se svakodnevno unaprijediti karijeru producenta, nikad uspješno. Jednom je poslao scenarij u više od 30 produkcijskih kuća, ali svaki put, unatoč trudu, je bio odbijen. Postoji kineska izreka: sa 30 se stoji čvrsto. Dečko, napunivši 30 godina, nije bio ni blizu. Oženio se za curu koju je upoznao na fakultetu i započeli su život zajedno. Mladi par se financijski mučio, teško su spajali kraj sa krajem. Nemogućnost da se skrbi za obitelj mu je teško padala, te ga je izjedao osjećaj krivnje i sumnje u svoj san. Njegova supruga je radila za malu farmaceutsku firmu, sa svojim skromnim primanjima je uzdržavala obitelj. Zauzvrat, mladić je preuzeo sve kućanske poslove, kuhanje, čišćenje i brigu o sinu. Svaku slobodnu minutu bi posvetio čitanju i pisanju filmskih scenarija. Takav način života prema njegovoj rodbini nije bio dostojanstven, te su pokušali bezuspješno dati novce njegovoj supruzi u nadi da će mladić otvoriti kineski restoran. Kad je saznao za to, mnoge noći je proveo bez sna razmišljajući o životu. Došao je do zaključka da njegov san ipak nije suđen da uspije. U nadi da će se zaposliti, upisao se na tečaj za računala. Odluka koja mu je još više snizila raspoloženje u nadolazećim tjednima. Supruga jedno jutro prije posla je uputila ohrabrujuće riječi, one koje je mladić očajno u potajici zahtijevao. Ne zaboravi svoj san, reče. Veliki broj ljudi već radi sa računalima. Ne trebaju te da se s tim baviš. Ako želiš zlatni kip, moraš se u potpunosti predati svom snu. Čim mu je supruga izašla kroz vrata, uhvatio se svog sna kojeg je životni tok polako ugušio. Zahvaljujući ohrabrujućim riječima koje je primio, njegov san je ponovno počeo poprimati oblik. Idućih par godina Ang Lee je pisao i slao scenarije i ideje svim hollywoodskim studijima. Sve je odbijeno. Trpio je svaki korak unazad i svaku odbijenicu, sve dok jedan dan jednostavno nije došao na ideju da sam snima svoje filmove sa minimalnim ulogom. Ubrzo njegova djela su primijećena i počela dobivati trakciju unutar industrije. Nedugo poslije počeo je primati i nagrade za pojedine filmove. U svojoj zemlji Tajvanu pridružio se natjecanju za najbolji film. Ušao je na natjecanje sa 2 filma i osvojio i prvo i drugo mjesto. 1999. je dobio ponudu glavnog režisera filma baziranog na borilačkim vještinama drevne Kine. Uzbuđen na ovakvu šansu, sastavio je tim ljudi iz Tajvana, Hong Konga, Kine i Amerike. 2000. Tigar iz Maj je postao strani film sa najvećom zaradom u velikom broju država, uključujući Ameriku. Također je osvojio akademsku nagradu za najbolji strani film. 2005. je režisirao film Planina Brokeback, romantična drama o dvojici kauboja. Filmu je osvojio nagradu za najboljeg režisera, nagrada koju je ponovio 2012. kad je režisirao Pijev život. Njegova životna priča je priča hrabrosti, vjere u sebe i ustrajnosti. Vidiš, u životu, tvom životu,
Ništa vrijedno ne dolazi lako. Svi moramo prihvatiti padove i neuspjeh kao dio našeg života. Prihvatiti poraz ne znači odustati od sna. Pokaži hrabrost za vrijeme očaja. Vjeruj u svoje snove i kad si jedini koji vjeruje u njih i u nedaćama budi uporan. Ustraj, tako ćeš i ti isto ostvariti svoj san. Hvala na slušanju.